ekscelencijo, predsjedniče komore, dragi, da tako kažemo, gosti i domaćini ovog zanimljivog zapravo seminara kako poslovati s Narodnom Republikom Kinom. Zašto kažem zanimljivog? Jer ako pratimo, ja ću reći možda malo bližu prošlost, dakle zadnjih godinu, godinu i pola, kada smo nakon Varšavskog samita koji je organizirao kineski premijer sa liderima istočne i jugoistočne Europe i mi kao država osnovali povjerenstvo za suradnju sa Narodnom Republikom Kinom. Neke stvari su, dakle to moj osobni sud, promijenjene i neke stvari su zapravo olakšane što se tiče same suradnje sa Narodnom Republikom Kinom, dakle gospodarske suradnje. Po prvi puta je, vjerujem, jedna vlada na jednom mjestu uspjela i prezentirati 7 po nama strateških projekata, dakle gdje smo partnere iz Kine vidjeli kao strateške partnere Republike Hrvatske. Dakle, to su bili projekti u energetici, u maritimnom dijelu, dakle u morskim lukama i u energetici. Nakon toga se kotač, ekonomski kotač počeo lagano kotrljati, dakle učestale su gospodarske delegacije iz Narodne Republike Kine, koje posjećuju hrvatske tvrtke, dakle reći ću od Gredelja pa do Lučke uprave Rijeka, a isto tako na onom okvirnom, koji je isto vrlo važan, sadržajnom dijelu, postavljene su jasne platforme za suradnju, ne samo gospodarsku, već i turističku, i kulturnu, i obrazovnu, i znanstvenu. Dakle, jedan od tih pokazatelja je i prvi memorandum potpisan od strane Ministarstva obrta, malog i srednjeg poduzetništva sa kineskim partnerima o stvaranju gospodarsko-tehnološke zone, a vjerujem da je to zapravo i jedini, naglašavam, jedini način ne samo za privlačenje bilo direktne strane investicije, nego već možda i za stvaranje nekih mješovitih oblika investicija u razno raznim oblicima državnog ili državno-javnog ili privatno-javnog ili privatno-državnog partnerstva sa Narodnom Republikom Kinom. Ono što me također ohrabruje da utorak, dakle delegacija Lučke uprave Rijeka, dakle putuje u Kosko, što znači da su razgovori u vrlo jednoj visokoj fazi, ali da ne ureknem, kažem, nadam se da će se onda upravo i ulaganje prije svega u Luku Rijeka kroz naravno javni natječaj u budućnosti ostvariti, jer je i Lučkoj upravi Rijeka i Republici Hrvatskoj svakako nužan operator koji može doprinijeti povećanju prometa zbog komparativnih prednosti, da sad ne nabrajam, ali mislim da ih više manje svi znamo. I ono što je vrlo važno, što možda već nekim, čak i samo meni izgleda kao politička floskula, ali zapravo nije, ipak 1.7. ulaskom Hrvatske Europskoj uniji i kineske tvrtke imaju mogućnost lakšeg pristupa i sigurnijeg i pravnog i financijskog okvira, dakle da ulažu u Republiku Hrvatsku, samim tim njim se i širi tržište na gotovo pa 500 miliona ljudi. I to je definitivno, ako pratimo onako malo, reći ću, ekonomsku povijest, mogućnost iskorištavanja tih šansi. Ali bih naglasio da je hrvatska industrija ima i veliku šansu i potencijal, dakle, u suradnji sa kineskim tvrtkama u Kini i isto tako u ulaganju u Kinu, jer Kina je još uvijek ekonomski država koja ima jedan od najvećih, dakle, gospodarskog rasta, dakle, preko 7,5% godišnje, dakle, što stvara perspektivu za hrvatske tvrtke, jer ako analiziramo samo vanjsko-trgovinsku bilancu Hrvatske s Republikom Kinom, zaprepastili bi se svi zapravo, neću sad o tome, koji je zapravo glavni hrvatski izvozni proizvod u Kinu. Zaprepastili bi se da znate. Eto, želim da seminar vam pomogne, jer je vrlo ambiciozno postavljen, jer suradnja i poslovna suradnja, dakle, sa Kinom nije ista kao poslovna suradnja sa nekim europskim zemljama. Hvala vam lijepo.